A to je promocija knjige treće značajne koja će činiti jednu vukovarsku trilogiju, a napisao je pater Zlatko Vardijan u našem samostanu ovdje u Vukovaru. Zahvaljujem dakle na tome i želim da ga i mi zajednički pozdravimo. Poštovane dame i gospodo, dragi Vukovarci, dragi gosti, poštovani i dragi Zlatko, poštovana obitelji, Špehar i rođaci, prijatelji našega Zlatka, naši prijatelji. Čast mi je i veliko zadovoljstvo pozdraviti vas u ime ogranka Matice Hrvatske Vukovar i u svoje osobno ime u ovako velikom broju u ovu srpensku večer, a povodom predstavljanja nove knjige Zlatka Špehara Putovima nade nastajanja, putopisima iz Finske i miropisima iz Japana. Cijenjene dame i poštovana gospodo, veleštovani Zlatko. Razmišljao sam proteklih dana o tome što kao urednik ove više neko zanimljive i vrijedne knjige, kako čusmo znakovita naslova Putovima nade nastajanja i poticajna podnaslova Miropisi Gvardijana Vukovarskog iz pera našeg dragog Zlatka kazati uopće u prigodi njezinoga večerašnjeg predstavljanja. Sada, kada nam je konačno otkrio na kojim se izvorima nadahljuje i obnavlja, i mi poželimo poći s njim. Pomalo smo možda i ljubomorni, jer teško da ćemo ikada doći u priliku i posjetiti daleki Čekar i Finsku ili se pokloniti žrtvama još udaljenije Hirošime. No, ko zna, možda nas jednom Zlatko i povede putovima nade nastajanja, ako ne stvarno, onda barem ovom knjigom i svojim molitvama. Hvala. A ovu knjigu ove godine je velika obljetnica Franjevačkog reda. Svim Franjevcima i Franjevkama čestitam veliku obljetnicu, a Zlatko je posvetio upravo to. Vukovarska knjiga Vukovarskog Gvardijana za Franjevački red. Hvala. Vrijeme je ovo da se ja kao autor ove knjige, koja to gorda riječ, šta mislite autor. Kad sam dobio prvu knjigu u životu pročitati, nisam je pročitao do kraja. Mučila je ona mene. Sva su mi slova letila jer sam morao pisati lektivu. I od toga je nastalo ništa i dobio sam počet. Evo to se profesor smije i on mi dao. I mislio sam se u životu, a koji su to ljudi da napišu toliko stranica, da je samo dobro. I razmišljao sam si, ja to nikad neću reći. Onda sam vodila prva, nenadano, došla je druga, a dođe i treća. I ovdje se moram sjetiti moje pokojne bake Anke, mamine strine, pokojnoga strica, koja je nama djeci pričala jednu pričicu i pokojne bake Janje, koja je tome asistirala. Kako zabaviti djecu, nije bilo televizora, radio je izgubilo, ispraznile se baterije što je otac imao, svijeća svijetlila, nije bilo struje, a zima vani, nikuda ne smijemo, i onda kaže, počeli smo zijevati. Kaže baka, došao prvi. A tko je taj prvi? Lopovi od onoga Privičevića po Hrvatskoj bili pozvani, kradite veleposjetnike između dva rata. I došli ovi jednoj baki, a ona jadna sama sjedi pa je se zjevnila, a došao je prvi. Ovaj se vrati, kaže, zna da smo ovdje, majte pustiti baku. Dođe drugi pod prozora, a baka opet zjevnila, znači, eto i drugoga. Kaže, nije to bez razloga, zna ona, ne kaže, evo i drugoga. Aj, pusti, idem ja tamo, sad ću ja to. Onako s bakom, baka zjevno, onako, eto ti trećega. A oni bježi i odoše. Da vi ne bi pobjegli zbog ovoga dužine ove knjige, ove prezentacije, neću zjevnuti, nego evo želim od srca svima zahvaliti.
trešnje, cvijet trešnje, na poljima, brežuljcima, u selima, sve dokle pogled doseže, kao magla, kao oblaci, mirišeći i svijetleći u sjaju izlazeći iz sunca. Jer je bila prezentacija, moramo ispraviti, bila je prva prezentacija, bila u Finskom prvo, jer je posvećena 30. obljetnici Franjinih dana Ekumenskog kongresa svjetskog glasa u Skandinaviji na otoku Čekar. Druga stvar mi je ovdje Hirošima. Nije mi bilo lako prihvatiti put u Japan, ali gospođa Nada Carin me uvjerila kako bi baš trebalo iz Vukovara ove godine ići zahvala, to jest prošle godine, za sjećanje na žrtvu Vukovara, gradu Hirošimi i japanskom narodu i da treba ići poruka mira za cijeli svijet. I nešto se dogodilo. Mi smo predvodili povorku mira kroz cijelu Hirošimu. Deseci tisuća mladih ljudi svih religija su sudjelovali i išli su u katedralu mira, katolička katedrala u Hirošimi. I u deseci tisuća mladih u katedrali i na čitanje poruke mira iz Vukovara, kada je Majumi, kao što je naša profesorica ovdje, evo, gospođa Karaula to rekla, dobro naglasila, ne ubijajte više ljude. Ne ubijajte više ljude od života. Ti mladi su se ubijajte više. Ja mislim da je tlo postalo toliko vlažno da se mogla skupljati suze, a onda se prolio pljesak, jednostavno je trajalo je 10 minuta. Ostali smo bez odličja. Mali hrvatski narod, jednostavna poruka, razumjeli su je u njihovoj velikoj žrtvi, našu žrtvu izjednačili sa žrtvom koju je Vukovar podnio kao i Hirošima. Pokraj mene se našla jedna starica koja je cijelu ceremoniju mira 45 minuta preko nečega skupljena, onda sam saznao da je ona preživjela atomsku bombu u Hirošimi. Ali iz njezinoga izraza lica, onoga usahnoga oka, mogli ste čitati mir. Mogli ste čitati ja opraštam. Zahvaljujem Matici Hrvatskoj Organiku i Vukovaru što se prihvatilo ovoga posla, profesorici kao predsjednici, svim članicama i članovima, našem Draženu kao glavnom uredniku, svima predstavljačima, umjetnicima, Vinkovačkoj, muškoj klapi i zboru, Lipa koji su me počastili nedavnim boravkom zajedno sa predstavnicima Hrvatske matice iseljenika i predsjednicom i predsjednicima Matice Ogranke, Matice Hrvatske, Vinkovaca i Vukovara i pjevali kod svete mise na Svetog Aniku u Salzburgu i kod velike svečane svete mise na prvu obljetnicu proslave župe blaženog kardinala Alojzija Stepinca, koji je za čije proglašenje